Ja sam u jednom trenutku vidio da moj život nije imao smisla, jer ti poslovi koje sam radio bili su i opasni i po druge i po mene. Ja sam vidio na kraju da sam griješio u svom životu i potpuno sam se okrenuo i Bog je onda meni nekako otvorio te puteve i razmišljanje, tako da sam počeo vidjeti da prava stvar je jedina ako nekako doprinesemo društvu i zajednici, da je to jedini smisao našeg postojanja. Cijel svijet se urotio da ostvarim svoje najvažnije želje i koje sam ja želio iskreno cijeli život i radio na tome. Kao mladić, Branko je proveo život radeći u inostranstvu. Nakon što je dobio penziju u Hrvatskoj, vratio se u Livno na svoju rodnu Grudu, gdje su njegovi dječački snovi postali stvarnost. Radeći kao deminer, želio je pobjeći od stresne svakodnevnice u predjele netaknute prirode i na porodičnom nasljedstvu podigao je ranč Crna Stina na istoimenom lokalitetu. Kako nam Branko reče, ovo je oduvijek bio stočarski kraj, pogodan za uzgoj životinja. Danas na njegovom ranču slobodno šetaju konji. To je ljubav iz mog djetinjstva. Ja kad sam bio mali, crtao sam konje i samo zamišljao život pun konja i farmi i tako. To je bila moja dječačka želja i mašta najveća na svijetu. Naši djedovi, očevi, stričevi, rodbina imali su konje za rad, ali nismo mi baš imali pristup, niti smo mi šta puno s tim konjima osim raditi. Nikad nismo imali konje iz ljubavi, a ovo je sada kod mene situacija ta da imam konje iz ljubavi. Bogatstvo prirode, rijeke, vrhunska ispaša i to sve na određenoj visini, znači nadmorskoj, pruža ovom kraju najbolje moguće uvjete za uzgoj stoke. Stoke, znači prvenstveno stoke. Manje poljoprivreda kao uzgoj biljaka i to, ali stoka ima idealne uvjete tu. Svjedoci smo da danas ljudi napuštaju našu zemlju. Mladi odlaze, a sela ostaju pusta. To nije slučaj sa Brankom i njegovom porodicom. Tu je Branko izgradio i porodičnu kuću u kojoj živi sa djecom i suprugom. Rijetkost je naći suprugu koja bi se našla u takvoj sredini da joj ne smeta blago i to u Bosni i Hercegovini. Sada to, ajme, ko drži krave, pa gdje ću sa njim živjeti, tako, znate. I ona je malo odudarila od tog standarda u Bosni i Hercegovini, a moram reći da je taj način razmišljanja Bosnu i Hercegovinu ostavio na dnu razvijenih zemalja. Taj način razmišljanja ne kod žena, nego i kod muškaraca i kod žena. Primjer Brankove porodice počeli su slijediti i mlađi ljudi koji im s vremena na vrijeme dođu u posjetu. Ivana je rodom iz Livna, a posljednjih 12 godina živi u Zagrebu. Drvene kućice na ranču Popovića svim posjetiteljima pružaju mir koji se ne može kupiti novcem. Definitivno se usporediti ne može boravak unutar grada i boravak u prirodi kao što je ova. Nekako što se tiče korone, ona je potaknula taj neki trend boravka u prirodi i svi su počeli bježati, pa tako i ja. Jer jednostavno kad prvi put osjetiš taj neki zen sa prirodom, vraćaš se njemu. Tako da sam odabrala svoj rodni grad, ali opet malo van grada da bi osjetila taj neki zen, tu prirodu. Osim zraka, prirode, vode, jednostavno taj osjećaj ugode u prirodi, osjećaj doma, to me vraća, da. Nije ni čudo što se mnogi vraćaju u ovom selu, jer je dobilo i titulu jednog od 16 najljepših sela u Bosni i Hercegovini. Mnoga sela u Livnu zaslužuju titulu najljepšeg sela, jer ja mislim da to jesu.
Ima tu neki sela u blizini, baš sam sad radio na jednom mjestu, to su prekrasna sela, sva ne manje lijepa od ovoga. Presudilo je bogatstvo te rijeke, fotografije koje su oni vidjeli, bile su pune onoga što predstavlja Bosnu i Hercegovinu kao državu, a naš kraj posebno, jer malo je sada na svijetu krajolika koji nisu toliko narušeni, i dalje je bogatstvo prirode, a postoji i evo konkretno naš zaseok, puno djece se rađa, vraćaju se ljudi, ne odlaze kao po cijeloj Bosni i Hercegovini. Bogatstvo ovog kraja je i rječica Sturba. Dok se vozite Dajakom, Crnu Stinu možete doživjeti iz druge perspektive. Ali tu su i endemske biljke i ptice. Naši susjedi koji se bave ti canoeing i bird watching, oni promatraju ptice i zaključili su da ima tu puno vrsta ptica koje drugdje ne obitavaju, a i one vrste koje su rijetke okolo, tu ih možemo naći u većem broju. Prekrasne tri kraške rijeke teku ovim područjima, konkretno kroz naše selo teče rijeka Sturba, to je više potok, ali ne presušuje nikad, vrlo je lijepa, čista, pitka, većim dijelom svoga toka, a i ostale rijeke su vrlo lijepe i zanimljive. Ima dosta naših sugrađana i suseljana, imaju tu mogućnost da se možete provesti kajakom, čamcima ili to i vidjeti ljepote, pogledati ptice koje tu žive, životinje, i ovaj krajolik i okupat se na Sturbi, naravno, ona je dosta i ljekovita. Sretan je onaj koji živi u prirodi i s prirodom, a ljubav koju ova porodica daje prirodi, ona im apsolutno i uzvraća.